Blagdansko raspoloženje uvelike se osjeti u salonu namještaja Mima. Dekoracije su stigle, savršeno su uklopljene u postavljene ambijente i jednostavno su predivne. Imamo nekakvih božićnih kuglica novih, dobili smo dekorativne zvijezde, imamo lijepe šljokaste mašne, zanimljive vrhove za borove, snižene su dekoracije do 70% božićne, a uz to imamo još puno dobrih blagdanskih ponuda. Budući da ćemo ove godine više vremena provesti u krugu najuže obitelji, od velike je važnosti stvoriti još ljepši ugođaj u vlastitim domovima. Znaju to dobro u Mimi, pa su nam pripremili brojne akcije u 12. mjesecu. Tako se kuhinje po mjeri iz vlastite proizvodnje nalaze na popustu od 45 do 55% uz 10 godina garancije. Blagovonske stolice su na sniženju od 15%. Cijena odabranih garnitura snižena je 20 do 50%. Box springovi, madraci i dekoracije su na popustu od 15%, dok ćete ugradbene ormare po mjeri iz staklene stijene platiti do 60% manje nego inače. Ove su akcije kao i bogatu ponudu božićnih dekoracija došle provjeriti riječke blogerice, novinarke, dizajnerice i influencerice. Hana Kalac, koja stoji iza bloga Haduka, otkrila nam je kako izgleda Božić u njenom domu. Ja svake godine tradicionalno crveno-zlatna kombinacija, tako da mi se ova kombinacija jako sviđa i ove mašne koje smo sad gledali, mislim da ću to uvesti doma. Obožavam kad je dnevni vezan sa kuhinjom, zato jer onda dok kuhaš ručak, na primjer, možeš gledati dijete koje se igra u dnevnom boravku, a i super je za druženja, zato jer onda dok neko radi večeru ili ručak, može i također sudjelovati u razgovoru i zabavi. Blogericu Ester Galo pronašli smo u razgledavanju kuhinje i kuhinskih dekoracija. Ovo je najljepši doba godine kad svi volimo da nam je lijepo kao u domu, kao i sve okićeno oko nas, tako i ja volim da mi je uvijek sređeno kao što se i vi volimo srediti. A ove godine baš su ovi pampasi in, pa malo promjena dekoracije osim onih klasičnih jelkica i pampase bi preporučila uvijek nekome za ove najnovije dekoracije. Mislim da su ne samo kuhinje, nego sam namještaj je jako kvalitetan i estetski vrlo prihvatljiv i primamljiv za svačiji ukus. Kod ugradbenih ormara zastala je dizajnerica Linda Lukežić. Mislim da je meni jako bitno, jer ja sa svojom robom svugdje po kući kad krenem, ovakav ugradbeni ormar jedan je stvarno savršeno, to je ono najvažnije što bi mi trebalo. Kod mene je obično nekako tradicionalno uvijek u crvenoj boji ukrasi, ali ove godine sam vidjela tu predivne neke stvari u plavom. Pa ko zna, možda se promijeni ove godine. Slično razmišljaju i kruzovi, riječka putujuća obitelj koju smo zatekli u plavom ambijentu. Blagdani su kod nas uvijek nekako tradicionalno crveno-bijeli, ali sad kad sam došla u Mimu i vidjela sve ove neke druge varijante, da li na rozo, da li na plavo, zeleno, zlatno, sve si mislim da bi ove godine mogli let's go crazy, onako luda godina, pa što ne bi možda malo promijenili, sve u svemu jako mi se sviđa izbor, ovdje nema čega nema. A Maja Uremović, urednica Ekstravaganta, otkrila nam je koliko joj je važna dekoracija doma. Pa s obzirom da ove godine nam je korona uzela sve ostalo, osim dekoracije doma, mislim da ćemo si dati još više oduška u uređivanju svojih kuća. Početak je prosinca, meni je kuća već ko da je badnjak. Još jedino bor fali, a njega ćemo možda pričekati stvarno do badnjaka, kako tradicionalno kitimo bor za badnjak. Ali evo, ovdje u Mimi sam pronašla još stvarno puno dekoracija, tako da ima da blješti sve ovog prosinca kod Uremovića. Potpuno se slažemo, neka blješti koliko god to može, a vas pozivamo da provjerite zaista dobre ponude koje su pripremili u Mimi i nagradite sebe i svoj dom, kako bi blagdane proveli u još boljem raspoloženju i osvježenom ambijentu. Naravno, uz Mima namještaj i dekoracije.